Ono što sigurno vas sve građane zanima je pitanje kvalitete zraka zbog odrona, odnosno utjecaja odrona na kvalitetu zraka i na zdravlje građana. Znači, kao što sam rekao, imamo cijelo vrijeme mjernu postaju u tom dijelu grada, međutim tražili smo da budemo sigurni i dodatna mjerenja kakvoće zraka od strane Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar, koji imaju mobilni uređaj za mjerenje kakvoće zraka koji se koristio kada je bio u Osijeku požar u tvrtki koja se bavi otpadom Drava International. I ta mjerenja su se pokazala da su plinovi koji uzrokuju neugodan miris, a primarno se radi o sumporovodiku, amonijaku i merkaptanima, da su mjerenja za sva tri, zapravo za sve tri grupe plinova pokazali da su oni, da su izmjereni u granicama, ajmo reći, pograničnih vrijednosti. Što znači da neugodan miris koji sigurno osjećaju građani iz Zagreba je neugodan, ali da ne bi trebao biti opasan direktno za zdravlje građana. Međutim, cijelo vrijeme smo su kontinuirano rade mjerenja i Nacionalni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar će svakih nekoliko sati obavještavati javnost direktno o rezultatima svojih mjerenja. Evo, konkretno, pokazalo se da sumporovodika ima manje od 0,2 ppm-a, a granica dozvoljenog je 7 ppm-a. A što se tiče amonijaka, on je izmjeren na 0,37 ppm-a, a granica dozvoljenog je 20 ppm-a. Što se tiče merkaptana, oko 0,25, a dozvoljeno je do 3 ppm-a. Međutim, kažem, znači za sada su takve brojke, što znači da nema direktne ugroze za zdravlje građana u ovom trenutku, međutim cijelo vrijeme će Nacionalni zavod javno zdravstvo mjeriti kakvoću zraka i kontinuirano obavještavati javnost i nadamo se da će tako i ostati i da će se onda i ovaj neugodan miris, koji je naravno neugodan za kakvoću života, da će se postepeno smanjivati. Isto tako, što se tiče konkretno drugih pitanja koje su povezani sa odlaganjem otpada, znači danas se ne odlaže otpad nakon što je došlo do odrona više na odlagalište Jakuševec. Ono što nekakve neslužbene informacije iz Državnog inspektorata su najavile da će se u dijelu kompostane u radijusu 300 metara od mjesta urušavanja se neće dozvoliti daljnje odlaganje otpada. Međutim, da će se u nekom skorom roku dozvoliti odlaganje otpada i onda normalan rad odlagališta na dijelu plohe gdje ne postoji ugroza nikakva. I očekujemo, nadamo se da će to krenuti, to normalno odlaganje otpada sljedeći dan, odnosno sutra ujutro. To su znači nekakve trenutne informacije koje imamo iz Državnog inspektorata i kako ćemo dobivati nove informacije, tako ćemo i dalje obavještavati javnost.